Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli na drugi dio plesnih susreta na Danima plesa u Samoboru. Ovaj festival započeo je sa nekolicinom plesača ovdje samoborskih i trajali smo svega 3,5 minute na trgu ovdje u Samoboru. Danas je već došlo do toga da se festival proširio na 3 dana, na film, na predstavu i na 2 dana plesnih susreta. Pa evo sad da ne dužim, prvo će nam, došli su iz umjetničke plesne škole Silvije Hercigonje, jedna prava mala poslastica, švicarske praline u koreografiji Ivane Miletić. Prvi razred umjetničke škole Fortunat Pintarić otplesat će koreografiju Čudovište iz ormara. Ona je nastala uslijed istraživanja prostora i spoznaje čitavim tijelom, razvijanja osjećaja za veličinu pokreta i osnovnu prostornu orijentaciju. Koreografkinja je i njihova učiteljica Olja Vilić.
3. razred umjetničke škole Fortunat Pintarić otplesat će koreografiju Bubertet koreografkinje Katarine Đurđevića. Pripremila ih je njihova učiteljica Olja Vilić. Plesni studio Pučkog otvorenog učilišta Samobor izvodi koreografiju Crno-bijelo. Koreografija je isječak iz godišnje produkcije, tematske godišnje produkcije koju smo nazvali Radost bojekista. Ona će se održati 13.6. u 19:30.
iz osnovne škole za balet i suvremeni ples pri osnovnoj školi Jurija Dalmatinca dolaze nam djevojke koje će nam otplesati svoju koreografiju Žirar. Koreografkinja i njihova nastavnica je Ana Jurić. Ne znam koliko ste pratili ovaj festival tijekom ova 3 dana, ali umjetnička organizacija Phronesis je započela ovaj festival sa svojom plesnom predstavom Plesna demokracija i danas su nam posudili jednu svoju mladu profesionalnu plesačicu koja djeluje i radi u njihovoj organizaciji. Ona će otplesati svoju koreografiju koja se zove Trag.